ono, ako hoćete, ljevičarstvo i progresivizma. Takozvani napredak ili progresivizam nije ideologija progresa u pravom smislu napretka, nego relativizma. Sa relativizmom cijeli svijet se kreće kao i vi, kao svaki od nas. Stvarnost i definicija stvari mijenjaju se sa vašim, sa mojim mišljenjem, moje mišljenje sa mojim željama, sa mojim željama, sa mojim raspoloženjem. Znači, sve se vrti oko mene. Ja, Bog. Kako se ja danas osjećam, to je tako. Moja istina je jedina istina. Država ili društvo obuhvaćeno relativizmom ne može napredovati. Što trebate za napredak? Ako hoćete napredak, morate imati plan, morate imati cilj. I držite se parametra i idete prema tom cilju. Relativizam nema ciljeva. Znači, jer stvari nisu usklađene sa prirodnim zakonima, jer prirodni zakon nam daje te, ako hoćete, parametre, kako se ponaša. Znam vi koji ste naročito pravnici, ja znam profesora na pravu koji kažu da je prirodno pravo, da je to je passé. To je passé. Zamislite ovako, sa rukom, to je passé. I što nam ostane kad to passé, prirodno pravo, izbacimo vane? Znači, sa prirodnim zakonom, nego sa našim individualnim, emocionalnim stanjem. Zamislite, ima nas koliko milijardi danas u svijetu i svi imamo svoje nekako stanje. Svi imamo nekako svoje stanje. I nema, i ono što se događa, to je moralna, intelektualna anarhija. Mi raspravljamo o istini, a istovremeno negirajući da postoje, mi ne znamo što je istina. Postmoderni svijet. Relativizam rascijepa ljudsko srce, dušu i mozak i ostavlja ljusku koja lebdi tamo negdje u praznini, potpuno podložna ideološkim trendovima dana. Koji god vjetar puše taj dan, a to zvuči zanimljivo, zašto ne? Mi nemamo fundament, mi nemamo temelj. Zapadna civilizacija sve do nedavno, onda pitate, čekajte, što onda ostaje? Što je bilo prije? Zapadna civilizacija sve do nedavno bila je utemeljena u povjerenju u apsolutnoj istini koja je rođena sa vjerom u apsolutnog Boga. Apsolutna istina, apsolutna Boga. To je stvaralo zapadnu civilizaciju, sav napredak koji smo imali. Veliki projekt liberalizma, odnosno progresa, odnosno ljevičarstva, je ukinuti apsolutno i stvoriti svijet sivi nijanci. Sve je relativno, sve ide, sve može. I pobačaj je savršeni alat za to. Ako dozvolite pobačaj, onda sve dozvoljavate. Relativizam, pobačaj. Pobačaj, relativizam. Ide sve zajedno. Ona relativizira najdublje i prethodno najkonkretnije moralne pojmove predlažući da se ubojstvo može opravdati. Nikad se ubojstvo nije moglo opravdati. Nikada. A mi čak danas priznajemo, čak ljudi koji jesu takozvani pro-choice, oni priznaju da to je nerođeno dijete. Kad slušate čak retoriku naših pro-choicera, sad su se oni promijenili, oni govore da to je nerođeno dijete. To je još gora proturječnost. Znači, vi priznajete da to je nerođeno dijete, ali dajete pravo kroz legalni sustav i opravdavate to. To je suludo. Suludo. Malo razmislimo o tim stvarima. I onda dolazimo do slabost konzervativnih i tradicionalnih ljudi i političara. Konzervativci često se pretvaraju da mogu razriješiti liberalnu progresivnu ideologiju bez da se obrate prema njegovom najsvjetijom sakramentu, to jest abortusu. I što oni govore? Nije ovo samo u Americi, nego ovo itekako je to kod nas isto. Oni tretiraju pobačaj kao nešto usputno, engleski, the sideshow, ono kao nešto usputno, tema od umjerene važnosti, da, okej, je nešto malo važno, o kojoj se može raspravljati, ali je bolje izbjegavati. Pogledajte kako kad je jedan naš političar u Briselu, kad je zastupao život, pogledajte kako su ga u Hrvatskoj napali, pogledajte kako su ga njegovi vlastiti napali, te takozvane konzervativne stranke, ne samo u Hrvatskoj, nego i u EU. Mnogi ljudi u ovom taboru inzistiraju da pitanje ljudskog života, obitelj, spola, braka, su samo društvena pitanja, to su samo socijalna pitanja, to nisu koje bi se trebali smatrati manje važnim
od ozbiljnih tema, kao dug i potrošnja, to jest ekonomija, što se događa sa Agrokorom, to su vrlo važne stvari. To jesu važne stvari. To nisu najvažnije stvari. Možda što je moja poruka večeras ovdje, koji su nam prioriteti? Takvi ljudi vjeruju da mogu biti mekani ili popustljivi u tehničkom pitanju sudbine ljudske civilizacije. Mi govorimo o sudbini ljudske civilizacije. Hoćemo li mi opstati ili nećemo? Hoćemo li imati moralni potpuni kaos i neće nas biti? A mi onda o tome, i ovdje ne kritiziram ako vas ima koji ste ljevičari ovdje, tako, ne vas, nego ja kritiziram konzervativce ovdje, najviše. To nije tako važno. Ali se dalje smatra konzervativni ili tradicionalni ili desni. I obično imaju, u biti, sve dok voliš Tuđmana, mrziš poreze, mrziš sve povezano sa Jugoslavijom i slušaš Thompsona, onda si okej, okay, onda si napravio lire. Sve je okej, okay, ja se s ovim svima slažem. A gdje su nam prioriteti? Razgovarajte sa našim konzervativnim ljudima u politici koji su sad. Pitajte ih za to. Ja sam osobno protiv toga, ali... Wow, koja je intelektualna lijevost? Koji je kukavičluk? Nažalost, nećemo imati vremena ići o tim stvarima, to sam razradio, ali evo, samo kratko. Činjenica je sljedeća. Sve slobode proizlaze iz naše inherentne vrijednosti kao ljudska bića. Ili vjerujete da smo mi vrijedni kao ljudska bića, ili ne vjerujete u to. Zapravo, ne da vjerujete, nego vjerujete znanstvenim činjenicama koje o tome govore. Ako ste spremni priznati da je takva vrijednost uvjetovana ili ne vrijedi raspravljati o tome, onda ste spremni priznati da su sve naše slobode slično neozbiljne i podložne promjenama. Znači, ako je uvjetovano, onda ste spremni, ako popuštate na ovu temu, ako popuštate na abortus, na pobačaj, znači ste popuštati u svemu. I to je, ja mislim da je ono nešto najstrašnije danas u Hrvatskoj, imati stav. Ja ću vas ovaj mediju, to se morate naviknuti, vjerojatno ih ima ovdje, pozdravljam večeras isto, ovaj koji će vas odmah imati tvrd stav. Ne, to se zove imati karakter i imati svoj stav. Ja mislim da je vrijeme da mi u Hrvatskoj imamo stav. I da se sa svim demokratskim načinima da se borimo i da mijenjamo. I to je ono senzibiliziranje. I na taj način ćemo mi mijenjati ovaj pobačaj, uz ove sve druge stvari što radimo. To je ono što čini pobačaj glavnom odrednicom današnjice. Ona prodire do same dubine i fundamenta o tome tko ste vi i u što vjerujete. Tko ste vi? Ko smo mi? Kako čujete stav o pobačaju, možete razlučiti obično gdje ta osoba, kakva je ta osoba. Jer ako je spremna, ona najmanje, najranjivije odbaciti samo tako. Zašto ne bi odbacila druge ljude? Vrlo lako, olako. Ili ste na strani objektivne istine i ljudskog dostojanstva, ili ste čvrsto protiv njega. U puno tema mi možemo sjesti i razgovarati, možemo naći tako, kako se kaže engleski, middle ground. Ovdje nema middle ground. Kulturološki ovdje nema middle ground. Ili vjerujte znanstvenim činjenicima kad ljudski život, ili živite u nekakvoj fantaziji. Živite u relativističkoj fantaziji, kao što, ako se sjećate, 2011. ministar zdravlja Ostojić u to vrijeme kad smo vodili jednu određenu bitku za nerođene, i onda on rekao, ljudski život počinje, mislim da je rekao, on rođenjem. Peti mjesec. Kad majka osjeti. Da, kad majka osjeti. Sve što vjerujete će izrast iz tog, iz ovog korijena. Ja bih volio ići dalje, ali ja bi tu završio ovaj dio. Mislim da je važno da pogledate znanstvene činjenice, ta zigota, ta prekrasna zigota, ta zigota ono, već ima cijeli DNK, kako će vam oči izgledati, kako će vam kosa, kako će vam karakter biti. Već ta zigota nakon par dana ima. To bih rekao. I rekao bih isto, kad već govorim pobačaj, možda na kraju možemo pogledati. Pogledajte što je pobačaj. Ono, engleski se see the blood.
pogledajte što to je. I moje pitanje je isto, zašto su prestali u hrvatskim školama pokazivati filmove kao što su Njemi krik? Čega se boje? Zašto ne bi se vidio kako se dijete bori u ultrazvuk? Dr. Bernard Nafison, koji je zapravo začetnik legalnog pobačaja, koji najviše to zagovara, koji ne zna koliko je tisuće pobačaja napravio, on je stao kad je to vidio. On je stao kad je to vidio. Tako da mi nemamo više izgovora na znanstvenika, ne znamo kad život počinje. Evo, hvala vam lijepo za strpljivost i idemo dalje. Hvala. Sve zamoliti za minutu strpljenja zbog jedne tehničke stvari.